Evo, poštovane gospođe i gospodo, također se pridružujem ovom istražnom povjerenstvu, odnosno njegovom osnivanju, i to je zadnji trenutak bio da se Hrvatska priključi svemu što se događa u uljuđenom svijetu. Naime, od Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Njemačke, da dalje ne nabrajam, ovo je jedna od udarnih tema, budući je COVID koji se događao, jedan od najvećih poremećaja koji se dogodio uopće u ljudskoj povijesti, to je bio udar na sve što postoji u uljuđenom demokratskom svijetu. O tome su najugledniji znanstvenici, medicinari, uključujući one koji su izumili cijepivo, govorili o tome. Dakle, to nema nikakvog medicinskog opravdanja i to je danas teza koja dominira u službenim krugovima u zapadnom svijetu. Dakle, institucije u SAD-u, Velikoj Britaniji, a sada i u Njemačkoj, opovrgavaju sve ono što su govorili prije toga i traže sve odgovorne i za te medicinske katastrofalne aspekte, dakle o povećanoj smrtnosti i tako dalje. O tome će svemu biti riječi, ja se nadam, i u Hrvatskoj. Postoji ovdje preko 100 uglednih liječnika koji su trpili teror. Oni se sastaju. Ja sam dio toga tima, ja sam govorio tada o političkim aspektima kad smo se tome suprotstavljali. Dakle, puno toga, osim ovoga što smo čuli, otvorilo se na principu, dakle, transhumanističke agende koja zagovara kulturu smrti i tako dalje, do uvođenja globalizma kao najopsežnijeg, najnovijeg i najobuhvatnijeg totalitarizma u svijetu. Dakle, sve su to teme od medicinske do ove političke koje su živjeli i u Hrvatskoj, međutim, mi se s time uopće ne suočavamo. Posebna dimenzija jest uvođenje diktature, naime, Hrvatska nikada nije živjela u demokracije, ona je živjela u autoritarnom režimu koji je tijekom rata imao određenih opravdanja i u tom tranzicijskom vremenu, ali COVID je iskorišten za uvođenje otvorene diktature Andreja Plenkovića, o čemu možemo svjedočiti iz dana u dan, pa će i to biti tema pored ovoga što su rekli kolege. Dakle, evo, drago mi je da sam se mogao priključiti ovoj inicijativi i svi oni koji se tome nisu priključili mogu se sramiti, dakle, i snosit će, ja se nadam, određene i političke posljedice obzirom na sve posljedice medicinske, dakle od porasta smrtnosti, trovanja djece i svega onoga što je u uljuđenom svijetu potpuno jasno i o tome otvoreno govori najuglednija svjetska medicinska struka, a ovi drugi pljačkaški politički aspekti također će doći na red evo i u Hrvatskoj. Hvala lijepo.